Evo nas danas na Rabu, zapravo smo htjeli preći s kajacima preko kanala, ali valovi su bili preveliki, onda je Miška bila nervozna, pa smo se ipak odlučili ukrcati na trajekt i došli tu skroz na sjevernu stranu otoka. Sad se vozimo uz ove predivne pješčane plaže. Sa nama je moja supruga, mi smo inače znali ovako dosta zajedno ići po planinama, međutim kad se djeca rode, onda žene uvijek preuzmu više na sebe. Nadam se da ćemo to sad nadoknaditi u sljedećim godinama. Dobar dan. Hi. 7 years. 7 years.